Trgovački lanac Emeceta u svojem asortimanu ima široku paletu proizvoda. Na web sajtu postoji interaktivni katalog u kojem su predstavljeni svi proizvodi iz asortimana. Sa samo 3 prodajna centra u Hrvatskoj nije moguće doseći sve potencijalne kupce. Zato naši zadaci bili su izraditi web shop, osmisliti super korisničko iskustvo kupovanja, podržati postojeće operativne i logističke procese i najvažnije od svega, konvertirati posjetitelje u kupce. Izradili smo jednostavan proces kupovine s pametnom košaricom. Integrirali smo sajt s backend sustavima Emecete i time osigurali ažurno stanje skladišta, cijena i akcija. Uveli smo mogućnost plaćanja pouzećem, internet bankarstvom i kreditnim karticama. Omogućili smo jednokratno plaćanje i plaćanje na rate. Također, uspostavili smo sustav praćenja i upravljanja narudžbama i transportnim listama. U prvoj godini rada web shop je posjetilo više od 2,5 milijuna posjetitelja koji su ostvarili preko 6 milijuna posjeta. Prikazano je 55 milijuna stranica, a prosječna posjeta trajala je 4 minute i 40 sekundi. Otvoreno je 20.000 korisničkih računa. Napravljeno je više od 9.000 narudžbi. Isporučeno je 30.000 različitih artikala koji su dostavljeni u više od 1000 mjesta i gradova u Republici Hrvatskoj. Projekt je ispunio sve postavljene ciljeve, a povrat investicije ostvaren je već nakon 6 mjeseci.